sporno ovo najavljeno uvođenje radnih studija na filozofskom fakultetu? Apsolutno ne, pa to imaju većina uglednih i manje uglednih sveučilišta i u Evropi i u svijetu, u tome ne vidim ništa sporno. Istraživački prostor i po našem ustavu zajamčena sloboda i ne vidim ništa sporno u istraživačkom prostoru koji će baš proučavati rodnu ravnopravnost i istraživanjem doprinijeti, vjerujem i tome da unaprijedimo rodnu ravnopravnost u društvu i da zaista budemo društvo jednakih i ravnopravnih. Dobro, ali desne stranke od Mosta, Hrvatskih suverenista kažu da je ovo put prema moralnoj propasti, da je sve krenulo Istanbulskom konvencijom i tražit će najvjerojatnije deratifikaciju, ako znamo da to nije. Da, upuštili su zahtjevu proceduru. Oni moraju opravdati svoje postavljanje i koaliciju s HDZ-om. Ja očekujem da će se ova tema repetitivno bacati u javni prostor. Nama je to apsolutno neprihvatljivo. Mislim da je Konvencija Vijeća Europe o borbi i suzbijanju nasilja nad ženama i obitelji jedan bitan iskorak u Hrvatskoj oko kojeg smo postigli značajan politički i društveni konsenzus i mislim da je ona prijeko potrebna jer trebamo insistirati na tome da se ona provodi prije svega kroz edukaciju, kroz prevenciju jer vidimo kakve su porazne brojke u Hrvatskoj pa čak i u ovoj godini koliko je žena izgubila svoj život. Oni nemaju ništa protiv te borbe, ali kažu da je ovo... Kako nemaju? Ako bi ukinuli konvenciju koja pruža neka... Sve te kroz ideologija, kažu da je ovo pobjeda lobija feminističnog i ja govorim o ravnopravnosti žena i da svaka žena u Hrvatskoj ima pravo živjeti život slobodan i život bez batina. I da nove generacije trebamo educirati o tome kako je ovo društvo treba biti bazirano na kulturi dijaloga, uvažavanja i poštivanja svakog bića, a ne one koje su slabije i koje su kroz povijest njihove uloge definirane rodom na takav način da su nečije vlasništvo, da netko ima pravo odlučivati u njezino ime, da netko ima pravo nezadovoljan njenim ponašanjem ili istrebijati ili ubiti. Znači to nije društvo u kojoj ja, pa vjerujem i većina hrvatskih građana, želi živjeti. I u Istanbulskoj konvenciji nema ništa loše, a oni koji to ne vide, meni je žao što misle da je Istanbulska konvencija nekakva prepreka, ne, ona je prostor slobode, prostor jednakosti i prostor nenasilja i uvažavanja svakog ljudskog bića bez obzira na ovom slučaju spolu i drugu.